Dobrodošli u moj podcast, mjesto za lakše roditeljstvo i bezbrižnije djetinstvo. Ja sam Tanja Hrvatin Šimičić i ovdje sam da pomognem roditeljima u odgojnim izazovima i stvaranju doma u kojem odgajaju svoje djecu u otporne, uspješne i sretne ljude. Ovo je mjesto gdje svoja profesionalna znanja i osobno iskustvo pretačem u praktična i primjenjiva znanja. Veselim se što si na ovom putu sa mnom. Želiš li postati roditelj koji reagira promišljenije umjesto da je reaktivan, da reagira na ponašanje djeteta, a onda dijete reagira natrag? Ukoliko želiš prekinuti taj čarobni krug koji se vrti i vrti, ovaj podcast je pravo mjesto za tebe. Koliko se često nađeš u situaciji gdje te ponašanje djeteta izbati iz takta, i onda pokušavaš da dijete slijedi tvoju uputu da te posluša, a ono se još više otpire i onda si ti još više ljuta i djete se ponaša još gore i gore i onda je to začarani krug koji ne prestaje. Pa vjerujem da ako si roditelj djeteta starijeg od godinu, godinu i pol, da se s ovakvom situacijom sretneš jako, jako često takvi su trenuci u roditeljstvu teški znam i iz osobnog iskustva ali što ako oni mogu biti rijetki i što ako ti možeš biti roditelj koji je smireniji i sigurniji u sebe i koji zna da radi dobro i za sebe i za svoje dijete što ako možeš u tim situacijama reagirati na način da dobiješ manje otpora a više suradnje i na taj način razvijaš svoje djete u sretnu, kompetentnu, odgovornu osobu koja je sigurna u sebi. Jesi li se našla u situaciji kada te užasno naživcira neko ponašanje djeteta, neka situacija i pod svaku cijenu želiš da, da djete reagira na tvoju uputu, da posluša ono što si mu rekla? To se posebno događa kada djete napravi nešto što ne želi, onda, onda mi kažemo da nešto da to ispravi i javlja se otpor. Otpor se javlja zato što je dijete već se ponašalo na neprihvatljiv način zato što je u disbalansu. I onda kada mi još na to dodamo svoju ljutnju i svoj nesvisni dio, onda se dogodi situacija borbe, kako ih ja zovem. Ja sam ja to stvarno pitala, da li ti se dogodila ta situacija? Ako si roditelj, dogodila ti se. Danas sam ovdje da ti pomognem da vidiš kako odgođena reakcija čini čuda. Ovdje sam da ti pomognem da u tim situacijama reagiraš smireno, da dobiješ od djeteta suradnju, ali ne samo to. Tu sam da ti pomognem da u tim trenucima razviješ svoje djete u sretnu, kompetentnu, odgovornu osobu koja je sigurna u sebe. Da, sve to. Jer što ako ne mora biti tako stalno? Što ako u tvom roditeljstvu može biti takvih situacija, situacija borbe, jako malo? Što ako možeš imati odnos s djetetom u kojem se osjećaš jako kompetentno i odlučno i u kojem znaš kako reagirati u određenim situacijama da te situacije ne eskaliraju da, da ne upadneš u borbu sa svojim djetetom već da staneš napraviš pauzu i onda možeš reagirati puno bolje sigurno misliš kako je nemoguće uvijek reagirati smireno ili kako nije svako dijete isto istina nije moguće reagirati svaki put smireno no kada promijenimo uvjerenja i bazični pristup prema djeci, onda i kada ne reagiramo kako treba, i dalje to drugčije od klasične reakcije u afektu. Tada smo svjesni u tom procesu reakcije da ne radimo baš kako treba i onda na posljedku uspijemo popraviti odnos s djetetom. Također, nije svako dijete isto. Apsolutno se slažem s tobom. No ja ovdje ne dajem recepte koji su površni i koji ne djeluju na svu djecu i ne govorim moraš ovako, ne smiješ onako, već na praktičnim primjerima prikazujem znanstvene dokaze o funkcioniranju našeg mozga koji vrijede za svu djecu, apsolutno svu i koji pokazuju kako naše reakcije utiču na razvoj mozga kod djece. A taj mozak utiče na naše sve, na inteligenciju, sreću u životu, uspjeh, moral, empatiju, fizičko i psihičko zdravlje i tako dalje. Dakle, ovo vrijedi za svu djecu. Znači, bazična znanja koja prenosim ovdje vrijede baš za svu djecu. I kada ih razumijemo i kada promijenimo uvjerenja vezano za djecu, onda možemo birati vlastito bivanje s djecom i postupke koji će poticati njihov razvoj. Znam koliko je roditeljstvo teško, zato i volim podijeliti s vama naše realne situacije. I zato obožavam kad nam se dogodi neka situacija kontrasta, kako ja zovem da se vidi kako naše dijete reagira kada ne postupimo najbolje a kako kada postupimo ovo je situacija u kojoj možemo naučiti koliko znači kada odgodimo svoju reakciju umjesto da upadamo u zamku borbe s djetetom slijedi priču koja je moj suprug glavni lik u početku sama onda nastupam ja dakle jeli smo za stolom naše dijete bacilo paštu na pod jer je uh, izabiralo da, ne, da na paštici ne bude baš povrća Uh, I ba, zapravo je paštica pala na pod u tom razabiranju da slučajno ne bude koje povrće sitno na pašti. I to je nažiciralo mog supruga, uh, pa je rekao, digni sad to. I odmaknuo je njezinu stolicu, znači bez ikakve najave, odmaknuo je stolicu i rekao, digni sad to. Ona se ustala i otišla je u dnevni boravak. Nisam sigurna da li je tu rekla neću, ali rekla je, neverbalno rekla da neće. Makla se i otišla, iako nije ni završila jesti ja sam ga samo pogledala i rekla odgodi reakciju jedna riječ pa ajmo vidjeti što to znači odgodi reakciju jedna riječ on i dalje nije ništa učinio znači on je sad tu stao sa svojom reakcijom i prepustio je meni A, no želim ovdje ispričati, što to odgodi reakciju i jedna riječ znači ja sam vidjela da se ona ne osjeća ok vidjela sam i da se ona ne osjeća ok i da je jednostavno frustriran. I zato je reagirao na način koji je reagirao i to je sve ok. I zato je super kad imamo partnera kojemu možemo ovako, kao što sam ja njemu dala šifru. Ta šifra njemu nije pomogla da učini to što sam rekla, ali mu je pomogla da se osvijesti ok, trenutno mi ne ide i ja ću ovdje stat. Preuzet će Tanja. Znači, nakon što sam vidjela da se ona ne osjeća ok, rekla sam vidim da se ne osjećaš dobro i da se ne osjećaš povezano s tatom sada. Većinom, kada iskreno vidim dubinu njezinih emocija, emocija svog djeteta, djete se prepusti. Doslovno kao da vidim njezino ili njegovo tijelo kako se opušta. Samo zato što vidim. Samo zato što sam rekla, vidim. znači što sam pustila paštu i pogledala dublje. Vidim da se ne osjećaš dobro i da se ne osjećaš povezano s tatom sada jer nije, nije se osjećala povezano s tatom, niti tata s njom u tom trenutku. Zatim sam joj rekla, dođi i umilila mi se. Trebalo joj je. I zatim sam rekla nježno, hoćeš li pokupiti pašticu na salvetu ili ćeš je baciti u koš? I moje djete je rekla, na salvetu. I otišlo pokupiti. Drugi smjer je mogao biti sljedeći. Izvoli pokupiti, rekao sam, pokupi to, pokupi u paštu. I onda moramo fizički zaustaviti dijete da ne ode ili ga natjerati da pokupi. Možda ćemo i zaprijetiti kaznom, da će ostati bez doručka ili ili neke igračke. Ili ne znam, već kakve sve alate postoji, ali uglavnom neki oblik kazne. Dijete bi vjerojatno možda i pokupilo u tim situacijama, ovisno o tome koliko je njegov temperament čvrst zbog straha od kazne. Drugim riječima pokupilo bi jer nas se boji. Znači kada kažnjavamo, dijete posluša ne zato što je naučilo nešto dobro i biti odgovorno i tako dalje, nego jer, jer, se boji. Boji se za sebe, boji se da ne izgubi ljubav, boji se boli, otkazne i tako dalje. Kada dijete napravi nešto jer mu prijetimo i jer nas se boji, kao što sam sad rekla, ono ne razvija odgovornost koju želimo da razvija. Njegov je mozak u tim trenucima u fight, flight ili freeze modu, dakle u modu preživljavanja koji ne potiče razvoj kakav želimo. Apsolutno. Također, dijete je jako uznemireno i usvaja uvjerenja da je svijet nesigurno mjesto. Da nema sigurnu bazu jer mi u tim trenucima nismo sigurna baza za njegovo tijelo i njegov um. Tako je, definitivno nismo. Sve što oni traže je sigurnost i toplina. I to je moje dijete dobilo. I zato je moglo učiniti ono, ono što ga je tata tražio. Kada toj istoj situaciji pristupamo na onaj prvi način, kako sam postupila, što sam opisala, da sam se usmjerila na, na, dubinu, a ne na paštu. Mi tada gradimo mozak djeteta na bolje. Utvrđuju se ti neuronski putevi u njegovu mozgu za sigurnost. Jača se emocionalna inteligencija, zato što sam izgovorila kako se osjeća i što se događa. Kod djece najprije mi moramo izgovoriti što se događa, imenovati te emocije, izverbalizirati što se to točno događa, da bi uopće dijete razvijalo svijest o sebi i svojim emocijama i to je prvi korak da gradi svoju emocionalnu samoregulaciju u budućnosti. Ona i tata su bili nepovezani, ona se osjećala loše i usamljeno, a ja sam to iznijela van, izrekla sam to. I kada sam bila tu kao sigurna luka, tada je moje djeto umirilo svoje tijelo. I tako zapravo djete uči umirivati svoje tijelo tijekom cijelog života, samo, onda bez mame sutra znači ako ima mamu ili tatu ili oboje uz pomoću kojih će moći umiriti svoje tijelo u emocionalno teškim trenucima kao što je bio ovaj trenutak onda će moći u životu umirivati sebe tada bez mama i tata. dakle kada smo tu za njih u emocionalno stresnim trenucima i kada se mogu miriti preko nas tako se onda kasnije krenu umirivati sami ali ne samo kasnije u životu nego već sada jako puno s nekoliko godina. A o tome kako naši postupci rezultiraju emocionalnom inteligentnošću i svijesti o sebi, govorit ću uskoro isto ispričati jednu našu situaciju i to putem newslettera ili podcasta, evo još nisam sigurna. Dakle, kada odgodimo reakciju, kao što sam to ja učinila, validiramo emocije djeteta i onda primjerice iskoristimo strategiju davanja izbora, kao ja u ovoj situaciji koja djetetu daje osjećaj moći jer može odlučivati, Dijete je dobilo iskustvo da je roditelj tu kada se ono ne osjeća ok. Da u teškim trenucima ima podršku i da ima sigurnu bazu. I taj osjećaj da je sigurno i da ima sigurnu bazu Dijete internalizira i nosi sa sobom kroz cijeli život. Znači, to, je, to su kao kotači na kojima se auto vozi. Bez kotača ništa. Ok, nije da je ništa. Osoba i dalje živi, ali definitivno ti kotači vise kako će voziti kroz svoj život što smo još dobili ovom uh, boljom da tako nazovem reakcijom dijete je i dalje naučilo da treba pokupiti što je bacilo ali na taj način je dijete razvilo odgovornost a odgovornost se ne razvija ovom prvom metodom kojom je moj suprug krenuo nije da sad kritiziram svog supruga jer svi nekad krenemo tako i ja dijete koje je kažnjavano pa je zato poslušno nije zdravo odgovorno možda će biti preodgovorno cijeli život i straha i osjećaja manje vrijednosti pa će uvijek druge stavljati ispred sebe i biti će nesretno što na kraju rezultira da ta osoba nije dobra ni prema drugima to je, to je sigurno u njegovu će mozgu češće biti upaljen alarm da ljudi nisu sigurni da svijet nije sigurno mjesto da nije pravedno i to će utjecati na kvalitetu njegova života Dakle, to što prijetnjama i emocionalnim ucijerama prisiljavamo djete da nešto napravi, kao na primjer da smo tu prisiljavali da digne paštu, to ne dovodi do toga da je dijete odgovornije i samopouzdanije. To dovodi do toga da će djete podignuti paštu u ovom trenutku od straha, da ne izgubi ljubav od osobe od kojemu najviše treba ljubav, ili pak da izbjegne bol fizičku ili psihičku, svejedno, jer su jednako teške. Ponekad je i emocionalna bol teža već će posljedice biti sve ove druge koje sam navela do sada. Nadam se da će ti ovo iskustvo pomoći u rješavanju daljnjih zahtjevnih situacija s djecom, jer kako reagiramo u takvim situacijama, kada su nam djeca u emocionalnoj potrebi, kada su uznemirena, tužna, ljuta, kada udaraju, bacaju, bacaju paštu, kada nam kažu neću, to je već znak da dijete je u određenoj emocionalnoj potrebi i u disbalansu. To ta naša reakcija u tim trenucima razvije njihov mozak na bolje ili na gore i koliko god to zvuči onako snažno i odgovorno meni definitivno daje vjetar u leđa da se trudim i definitivno si dopuštam greške jer ne postoji taj roditelj koji radi sve savršeno taj koji misli da on super odgaja i da je sve savršeno on vjerojatno nije svjestan uh, previše sebe jer jako se bavim odgojem i stručnjak sam na području odgoja i dalje sam svjesna svojih grešaka i još sam više kako sam u osobnoj psihoterapiji jako dugo sam svjesna što ja nesvjesno nosim, a što prenosim na svoju djecu. Tako da svi mi ćemo nešto loše prenijeti svoje djeci. Svi mi ćemo reagirati na neki loš način. Ali ono čega smo svjesni, a definitivno kad god se borimo s djecom, to je prvi znak, odnosno to nas osvještava. Tu nešto nije kako treba, tu nešto ne ide. Ajde, ajde da vidim što ja ovdje mogu jer te situacije borbe s djecom su normalne u smislu normalno je da se dijete opire da kaže neću to ne znači da je dijete neposlušno razmaženo i da ga treba kazniti to samo znači da mi imamo prostora za prilagoditi pristup i vidjeti kako to mogu ja sada reagirati i malo ne samo reagirati jer reakcija bi bila taj recept kojeg sam spominjala, ali ja u svom radu govorim o bivanju s djetetom. Znači kako ja mogu svoje bivanje s djetetom promijeniti da onda moje dijete ne samo da pod navodnike pokupi tu paštu jer to, je, to je najmanje važno. Važno je što će naše dijete iz te situacije s paštom ponijeti u svoj život koji to neuronski putevi će se ojačati u njegovom mozgu a koji ne koliko će se neurona spojiti a koliko će odumrijeti znači um, geni jesu važni no važno je i to u kakvoj okolini naše dijete odrasta i kakav odnos gradimo s njima Dakle, iz svega što sam navela, primjećem da zapravo nisam iskoristila onu jednu riječ šifru koju sam bacila suprugu i vjerujem da, se, da će se mnogi od vas zapitati okay, a šta je ta jedna riječ. A ono na što sam ga uputila ili što sam ga htjela podsjetiti je da ne zapovjeda da se podigne pašta, već da s vremenom, znači za koju minutu samo ponovi pašta, znači, da koristi jednu riječ, da ne daje konkretno i dugo uputu sa kritikom, nego da samo podsjeti pašta. I onda kada koristimo samo jednu riječ, podsjetimo dijete, a nismo onako, kako bi rekla, kad se stavimo u, u položaj djeteta u njegovu kožu, tada nismo iznad njega, ne pametujemo mu, ne zapovijedamo mu, već je to samo podsjetnik i dijete će onda to učiniti mnogo lakše i radije. Mislim da je važno da, da sam, s obzirom da sam ranije to spomenula, da i objasnim uh, na što sam mislila kada sam rekla jednu riječ. I eto ga, došli smo do kraja ovog podcasta. Ja sam sigurna da će ti ova naša situacija, evo sa strane se čuje žamor moje djece, uh, kod mene je uvijek živo, Vjerujem da će ti ova situacija i, i, i sve što si čula ili čuo pomoći da sljedeći put kad se takvo nešto dogodi, jednostavno staneš. Ok, ponekad nećeš uspjeti ni ovo drugo što sam ja u ovoj situaciji napravila, dati izbor, validirati emociju, vidjeti malo dublje, ali sama, sama odgoda, reakcije i svijest da se ne boriš sa tom paštom, sa tom sa tim udarcem sa, sa tim bacanjem znači sa konkretnim površnim ponašanjem već će učiniti jako jako puno slušamo se i gledamo neki drugi put